Drevnik je nazad, vraćamo se u punom stilu. Ja sam Niko i ja slušam svoje profesore. Ja sam Tena i ja ih isto slušam. Učenik se presvlači na satu Golda Pasa. Ovo mi je više kontent za jednu stranicu koja se rimuje sa Only Dance. Pa, kao, okej. Možda se nije stigao na tjelesnom presvući. Možda je kasnije na sat. Ja misliš da je svima htio pokazati kako je on bio zadnje 2 tjedna u džimu. Ili je bilo odmah poslije tjelesnog, imao je pump i onda si ono 3 put veći nego inače. Taktike. Učenik nakon nekoliko sati intenzivnog vježbanja zadataka na temu Newtonovih zakona i dalje ne zna izraziti akceleraciju iz temeljnog zakona gibanja. Onda ide druga. Nakon što je učenik vidio bilješku i ocjenu u e-dnevniku, postavlja mi pitanje jeste vi realni? Pa gle, ali ako su toliko intenzivno vježbali, stvarno je čudno da ne zna Newtonove zakone, ali lagano to pamtim. Jesu uopće radio o tom zakonu? Vrlo lagana pjesmica. Milo moje, dajem ti na znanje da sila masi daje ubrzanje. To je omaž mom profesoru iz fizike. Iskoristio sam riječ omaž. Maja, nadam se da gledaš. Maja cura kad nam radi hrvatski, kad misli da smo nepismeni. Maja, pljesak za Maju! Maja! Učenik je došao u školu bez torbe, ali s mobitelom kojeg ne prestaje koristiti. A možda je koristio kao pomoć u učenju. Možda, ako nije ponio torbu i stvari. Ali mislim, znaš šta sam čuo? Navodno, ima neka stranica gdje možeš i na mobitelu onako vidjeti sve šta ti treba za školu. Ozbiljno? Koja bi to stranica mogla biti? Odlično. I pobjednička bilješka ovaj put je... Čestitamo, a mi ćemo ti poslati majicu koju god odabereš. Nastavite nam slati svoje bilješke, najbolje će završiti u sljedećem videu.